Pred nama su važni unutarstranački izbori. Ovo su izbori koji će odrediti smjer kojim će zagrebački SDP krenuti. Moramo nastaviti graditi demokraciju u stranci. Demokratizacija je naša budućnost. Naša snaga je otvorenost i transparentno donošenje odluka. Svi moji prijatelji podržavaju Beru. Neki od njih niti ne izlaze na izbore, smatraju se apolitičnima, ali vjeruju da on jedini koji Zagrebu može donijeti promjene koje su potrebne. Znači, stvari su vrlo jednostavne. Moramo slušati naše sugrađane i odabrati one koji nam nude najbolja rješenja. Kolega, upravo tako. Građani su naši partneri i naši saveznici. Na izborima pobjeđuje onaj čiji program i rad birači prepoznaju i po kojim su spremni izaći na izbore i glasati. A to je Davor Bernardić. Zagrebački SDP treba vodstvo koje se bori za članove i građane, prosječne ljude, koji žive od male mirovine, niske plaće ili bezuspješno traže posao, koji odgajaju svoju djecu, ponosni su na svoj Zagreb i svoju zemlju, vole svoje prijatelje, nadaju se budućnosti. To su heroji našeg društva. Da bi nam ljudi vjerovali, moramo biti stranka koja sluša i čuje. Glas radnika, glas umirovljenika, glas obespravljenih i slabijih, koja razumije probleme malih poduzetnika i obrtnika. Moramo biti stranka koja poštuje glas svojih članova, u kojoj politika dolazi od ozdo i nije rezervirana za elitu. Lakši dio politike je podijeliti, onaj teži je okupiti, spojiti i povezati. Vrijednosti s kojima sam rastao su slušati i ukupljati, jer u ljudima uvijek vidim ono što je u njima najbolje. Samo tako možemo naprijed. Samo tako možemo graditi SDP bolje od ovog. Samo tako ljudi, politici, mogu dati ono najbolje od sebe. Želim SDP koji se bori za vas. Želim SDP koji se bori za Zagreb. Mislite na naš grad, jer tu borbu ne dobijamo samo za SDP. Tu borbu dobijamo za naše društvo. Mi smo ključ za budućnost, a ja sam samo jedan od nas.